Dobar vam dan, poštovani gledatelji, dobro nam došli u Dnevnik. Evo što danas izdvajamo. U povodu Svjetskog dana turizma, Turistička zajednica Baranja je načinila kratak presjek po svemu sudeći fantastične 2022. godine. 89 korisnika s područja općine Šodolovci protekle dvije godine uživalo na brojnim radionicama, izletima, ali i besplatnom prijevozu. Osigurana sredstva za fine radove i opremanje najmodernije koncertne dvorane u ovom dijelu Hrvatske koja se nalazi u Kulturnom centru Osijek. 27. rujna obilježava se kao Svjetski dan turizma u sklopu kojeg mnoge nacionalne, regionalne i lokalne turističke zajednice organiziraju raznolike animacijsko-promotivne aktivnosti. Cilj je javnosti predstaviti svoje destinacije te samim time ostvariti što više turističkih posjeta. U Turističkoj zajednici Baranje načinjen je i kratak presjek po svemu sudeći po ostvarenim turističkim brojkama već fantastične 2022. godine. Današnji Svjetski dan turizma obilježava se pod geslom Promišljajmo turizam, a turistički djelatnici Baranje očito su dobro promišljali i osmislili svoje sadržaje koji sada već rezultiraju po svemu sudeći rekordnim brojkama u 2022. godini. Ako se po jutru dan poznaje, ali kod nas već nije ni jutro, nego je prošlo pola dana, mi imamo fenomenalnu godinu. Znači, ukoliko je uspoređujemo sa 2019. imamo 38% koja je bila rekordna, naravno, 38% noćenja više i 34% dolazaka. Ako uspoređujemo sa 2021. imamo 68% više noćenja i 56% više dolazaka. U principu, mi smo, ako gledamo na 2019. već sad smo ostvarili brojke koje smo ostvarili na kraju 2019. Prema riječima direktora Turističke zajednice Baranja, s krajem rujna do sad je već ostvareno gotovo 10.000 dolazaka, te ukupno oko 19.000 noćenja, što je dakle za 34% više dolazaka i 38% više ukupnih noćenja od svih 12 mjeseci 2019. godine. Odlični rezultati, Baranja je sve punija i punija, sve više i više smještanih kapaciteta. Vratili su se osim domaćih gosti i strani gosti, znači ove godine osim tradicionalno Amerikanaca koji dolaze vezano uz kruzere, imamo i Poljake koji, kao što sam već prije naglašavao, sve više i više otkrivaju našu destinaciju, da li putem tranzita kad idu na more pa ostaju ovdje 2-3 dana ili polako ljudi otkrivaju da se u Baranji može ostati duže vremena i naravno Mađari i Njemci. Tako da možemo biti više nego zadovoljni. Osim toga i broj kreveta, odnosno smještajnih kapaciteta se povećao, znači u zadnjih dvije godine imamo 149 novih kreveta, tako da dobro. Nakon dvije pandemijske godine ponovo se organiziraju već tradicionalne i pokreću neke nove kulturno-tradicijske i gastronomske manifestacije na području Baranje. Što se tiče Turističke zajednice Baranje, možemo reći, znači, vratila se u punom sjaju najveća hrvatska fišijada, Wine & Walk se vratio, Vinatlon je ove godine bio drugi, Vinski maraton je sad već ne znam koji, 18. 19. Znači, to su sve manifestacije koje privlače veliki broj gostiju, da ne bi nešto zaboravio. Ako gledamo područje Turističke zajednice Bilje, imamo naravno ribarske dane u Kopačevu i sad ćemo imati Paprika Fest. Bio je naravno, doprinjelo je brojkama i više nego doprinjelo i svjetsko prvenstvo u ribičiji koje se održalo na Biljskom jezeru. Sve su to manifestacije ili natjecanja koja su privukle dodatno goste. Prvih 9 mjeseci 2022. su dakle sjajni u brojčanim pokazateljima, a tek sada slijedi jesen kao udarni turistički period na području Baranje, posebice što se tiče lovnog turizma i enološko-gastronomske ponude. Što se tiče same jeseni i zime, možemo, osim tradicionalnih adventskih manifestacija, možemo najaviti za ove godine i zimski Wine & Walk, to je jedna novost. Evo, mi ćemo prvi probati na kontinentu s time pa da vidimo hoće li biti to dobro. Mi se nadamo dobrom rezultatu. Prije približno dvije godine u dijelu općina s našeg područja krenuo je s provedbom projekt čiji je cilj bio unaprijediti kvalitetu života osoba starijih od 65 godina kroz organizaciju dnevnih aktivnosti te njihovo psihološko osnaživanje. Tako je bilo i u općini Šodolovci. Financijski projekt je bio vrijedan 1,5 milijuna kuna. A sada kada je došao kraju, 89 korisnika nada se nekom nastavku jer za sve njih bio je od nemjerljive vrijednosti. Koga god od korisnika pitali koliko im je protekle dvije godine značio ovaj projekt i što su bili njegovim dijelom, odgovori su uvijek jednoznačni. Za njih je vrijednost nemjerljiva.
jer gotovo svaki njihov dan bio je ispunjen raznim aktivnostima, a na njima je bilo da biraju u što će se uključiti. A ono najvažnije svakako je bilo, kako i naziv projekta kaže, zajedno u zajednici u općini Šodolovci, to što su bili zajedno, što nisu bili sami. Bilo je krasno, sjajno, bajno, nezaboravno. Što smo sve radili? Vidite, ko je htio, mogao je da nauči nešto. Mi u ovim godinama koliko imamo ambicije, zato imali smo. Šta ko je htio, neko je radio, neko je crto, neko ovo ono. Neko se angažirao nekim drugim stvarima. Međutim, hvala onome koje je izmislio i koje je čuo za ovaj projekat iz te Evropske unije. To je nama strašno značilo. Mi u ovoj dobi tako nešto i trebamo, da se družimo, da smo veseli, da nešto radimo, da nešto malo vježbamo, malo slikamo, malo pričamo, crtamo, vozamo, idemo na druženja u druge općine i sa ljudima kontaktiramo. Znate šta, napunite baterije, bude vam ljepši dan. Vjerujte, to je nešto super. I to, kad bi bilo moguće i da dalje nastavi se, jeste lijepo, mi se možemo družiti, ali nije toliko kad neko ima s vama, vas povede malo, to je nešto drugo. Gospođa Mirjana posebno ističe sportske aktivnosti. Svidjelo mi se, recimo, vježbe koje meni puno znače za moja kičmu, moji, recimo, koljena, kad se vježba, te vježbe više na sportski sistem, to ono koliko je u mojoj mogućnosti mogu. Recimo, razgovor, svako ima nešto drugačije da kaže, svako razmijenimo neka mišljenja o nečemu, bilo kuhanje, bilo pletenje, bilo ko šta voli, recimo. Ja to ništa od toga. Ja volim vježbati, ja volim pjevat, smijat, trčat, to ono što mogu i što znam. Kao vrlo značajan dio projekta, mnogi od njih spominju i prijevoze, odnosno kombi koji su imali na raspolaganju. Materijalno i što su došli po mene kući i odveli me, ja sam inače bolesna i tako da sam puno koristila. Jel biste vi voljeli da se nastavi? O, još kako bi voljela. Ja sam recimo slučajno, na moju žalost, ovog prošlog ljeta, možda sigurno 30 puta otišla na koje kakve pretrage ili ne znam nija šta. Imala sam neki problema sa zdravljem. Ne da nam je valjalo. Ja sad više ne znam kako ću. Mi nemamo autobusa, mi nemamo nikakvi prevoznje, a te naše mirovine o tom potom da li će moći izdržati, a sad nije to kuhanje, ali je to zaista stvarnost. Život starijim osobama, posebice ako žive sami u ruralnim sredinama, u današnje vrijeme nije nimalo lak, čak i kada su u pitanju neke jednostavne stvari poput odlazaka do ljekarne ili plaćanja režija. Iako je projekt sada gotov, za njih ima dobra vijest. Kombi ostaje u vlasništvu općine, razgovori su da im makar, ako budemo, još ćemo to dogovoriti, da im makar donesemo lijekove i pratimo režije, a sad ovo ostalo, nažalost, mislim da nećemo moći da ih vozimo kod doktora, jer ipak je to puno sela i puno kilometara, tako da. I ova vijest izazvala je oduševljenje kod korisnika koji su komentirali da je bolje išta nego ništa. A protekle dvije godine bile su im doista kvalitetno ispunjene. Bilo je druženja, vodili smo ih u kazalište, vozili smo ih u muzej, vozili smo ih na izlište na Jankovac, radili smo dekupaž, radili smo sa slamom tehniku, svašta. Kolegica je s njima vježbala, svako jutro jutarnje vježbe vodila, vježbali su i na spravama, radili su vježbe i za kosti, i za mišiće i svašta. Koliko će im sve to skupa nedostajati, najbolje je opisala gospođa Darinka. Jako sam sretna što ću se sastati s ovim našim ženicama krasnim. Mi smo se sad upoznali, stvorili smo nekako prijateljstvo, ovo ono. Razmijenile smo razno razne iskustva, makar i ovim godinama, vjerujte da dobro dođe, znate. Međutim, jako sam žalosna što to više neće biti. Pa eto, ja ću opet da apeliram, ako neko ima tu moć, da nam to ponovo nekako osposobi, kako da vam kažem, da nam vrati. S obzirom na sve dobrobiti koje je projekt donio korisnicima, možda će doista i on dobiti svoj nastavak, kao što je slučaj s projektima Zaželi. Inače, projekt je bio vrijedan 1,5 milijuna, a kroz dvije godine uključuje u aktivniji život 89 korisnika i 4 zaposlenika. Polaganjem vijenaca i zapaljenih svijeća u Đakovu je obilježena 31. obljetnica osnutka 122. brigade HVA Đakovo. Okupljeni su se prisjetili ratnog puta brigade i doprinosa koje je njezinih 4.500 pripadnika dalo u borbama na bojištima od Vukovara i Vinkovaca do Bosanske Posavine. Prethodno su ti isti pripadnici u rujnu 91. oslobodili Đakovačku vojarnu i protjerali snage JNA iz grada.
Fotografije čuvaju sjećanje na odlučnost đakovačkih branitelja da sa svojeg područja protjeraju neprijateljske snage. U rujnu 1991. ostvarili su prvu veliku operaciju oslobađanja đakovačke vojarne, nakon što su u kratkom roku stekli dragocjeno vojno iskustvo neposredno prije u operaciji na području Hrvatske Dubice. Gdje su se vodile bitke da bi isti dan maltene se vratili u Đakovo i sudjelovali u oslobađanju vojarne, vojnih objekata i uopće grada Đakova kao jednog od središta u ono vrijeme i centara obrambenog rata, gdje su se formirale brigade, oružje koje je zapljenjeno i sve proslijeđeno drugim brigadama da se mogu oformiti, a mi smo konačno kompletirali našu 122. Koja je dala maksimalni obol u Domovinskom ratu. Pripadnici 122. Držali su đakovačku bojišnicu dugu 27 km, a bili su i na drugim slavonskim bojištima. Brigada imala dvije pješačke bojne, topnički divizion, raketni, protuoklopni i protuzračni divizion i prištapske postrojbe s 1400 pripadnika. Ukupno je imala 4500 pripadnika, a 53 poginulih prisjetili su se okupljeni u program obilježavanja obljetnice osnutka brigade. Ono što su učinili u Domovinskom ratu 1991. godine, kad je bilo najpotrebnije, zaslužuje da im i danas odamo počast, kao i svima onima koji su sudjelovali u obrani Republike Hrvatske. A o domišljatosti branitelja govori i novi film Zlatka Mesića, Kota 122, premjerno prikazan u ovogodišnjem programu. Vezan je uz Domovinski rat, ali isključivo vezano uz radioamatere, veziste, šifrante, koji su dali neograničenu obol Domovinskom ratu od prisluškivanja neprijatelja, od formiranja mreže koja nam je služila za obrambene, ali nakon toga i osloboditeljske akcije gdje nije bilo vremena ni prostora za koje kakva iznenađenja. Naime, tijekom 1991. jedno je vrijeme istok Slavonije ostao bez televizijskog i radijskog signala, čime je neprijatelj želio prekinuti informacijski tok. No đakovački vezisti i šifranti uspostavljali su veze, pa je čak i pojačan signal dopirao do neprijateljskih uporišta, što je postala jedna od brojnih ratnih anegdota. Iako je uređenje interijera i opremanje kulturnog centra Osijek započelo u rujnu 2019. a već godinama je i domaćin brojnih događanja, centar nije u potpunosti dovršen. Ostali su fini radovi i opremanje najmodernije koncertne dvorane u ovom dijelu Hrvatske, koja se nalazi na prvome katu. Preduvjeti za početak konačno su ispunjeni zahvaljujući sredstvima dobivenima putem natječaja Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Potrebna sredstva za početak radova na dovršetku i opremanju najmodernije i najveće koncertne dvorane na istoku Hrvatske konačno su sletjela. Ona će se nalaziti u kulturnom centru. Nekakva predviđena vrijednost radova je oko 14 milijuna kuna. Mi smo od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije dobili, odnosno ugovorili 5,8 milijuna kuna za ovaj dio investicije. Preostala sredstva već su osigurana u gradskom proračunu, no iz grada se nadaju pozitivnoj prijavi na javni poziv Ministarstva kulture, kako bi koncertna dvorana na prvom katu kulturnog centra za građane Osijeka bila što manji trošak. Ono što nas sad očekuje, to je raspisivanje natječaja za izvođača radova. Očekujemo to tijekom sljedećeg mjeseca, dakle možda za 30 dana da taj sam natječaj bude u pogonu, nakon toga ugovaranje radova i ono što je najbitnije, završetak radova nas očekuje i po završetku ovog projekta sa Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova Europske unije, dakle krajem 2024. godine. Čime će kulturni centar konačno postati zaokružena cjelina. Iako ju nazivamo koncertnom, dvorana će biti puno više od toga. Osim što će biti koncertna dvorana, osim što će biti dvorana za kazališne predstave, ona će biti apsolutno i multifunkcionalna, tako da će se unutri događati određena druga kao događanja kao što su konferencije i slično, tako da bit će jedna zaista prekrasna prilika za naše sugrađane da je osjete kulturu, ali isto tako i neke druge sadržaje. Uz 425 sjedećih mjesta i najmoderniju audio-vizualnu opremu. Ono što je također bitno naglasiti, da će se ovdje odviti određeni građevinski, obrtnički radovi,
Prvi natječaj će biti u vrijednosti 9 milijuna kuna bez PDV-a. Napravit će se i pod, napravit će se jedna prekrasna drvena akustična opna cijele dvorane, tako da bit će i vizualno, arhitektonski jedna od najljepših dvorana u Republici Hrvatskoj. Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić primio je u posjet učenike i nastavnike osnovne škole Antun Gustav Matoš iz Tovarnika. Tom prigodom upoznao ih je s projektima ove županije s kojima rade na očuvanju i zaštiti okoliša, a sve u svrhu sprječavanja klimatskih promjena. Škola iz Tovarnika uključena je naime u međunarodni Erasmus Plus projekt koji se bavi očuvanjem okoliša, a prikupljanje informacija pomaže im u izradi prijedloga i doprinosu rješavanju problematike. A problematici zaštite okoliša i provedbi mjera koje trebaju doprinijeti održivom razvoju u Vukovarsko-srijemskoj županiji pridaju velik značaj. Na tragu državne politike i kroz državne i europske projekte povlače sredstva i realiziraju razne aktivnosti, od kojih je tek neke župan Dekanić naveo kako bi ilustrirao brigu o ekološkom statusu ove županije. U posljednjih nekoliko godina smo strašno puno napravili i u ovim sabirnim vodama, kanalizacijskim, dakle izgradnjom sustava, puno smo napravili u uklanjanju plastike iz svakodnevnog života, iz okoliša, puno smo napravili toga u zabranama korištenja herbicida, fungicida, onih koji su izuzetno štetni. Dakle, puno je te regulative koja se mijenja i koja polako sužava prostor za zagađenje koje nas sutra sve skupa košta. O ekologiji i njezinu očuvanju učenici iz Tovarnika uče kroz ovaj projekt mobilnosti u kojeg su uključene još 4 partnerske države. Tijekom projekta smo radili različite aktivnosti koje su direktno vezane za ekologiju, recikliranje, korištenje starih materijala, znači sijanje, sađenje. 5 je glavnih tema ovog projekta: zemlja, zrak, sunce, voda i ljubav. A u projektu koji traje do ožujka, Tovarnička škola, rekli su, planira sadnju u svojim staklenicima. Imamo planirano rad u našem školskom vrtu gdje ćemo sijati i saditi ukoliko nam vrijeme dozvoli. Ako ne, imamo plan B, kao i uvijek, imamo školski staklenik pa ćemo unutar škole isto sijati i saditi i u stakleniku to držati. Cilj projekta jest ostvariti svjesnost o ekologiji među mladima i zajedničkoj odgovornosti u nastojanju da se okoliš manje zagađuje, a prema rečenom, ovi su aktivisti na dobrome putu. Sedmo izdanje spektakularne međunarodne biciklističke utrke Crow Race i ove je godine startalo iz središta Osijeka kao polazišta prve od ukupno 6 etapa tijekom kojih će od 27. rujna do 2. listopada biciklisti iz 20 timova prijeći više od 1000 km. Hvaljujući partnerima gradu Osijeku i Osječko-baranjskoj županiji koji zaista tradicionalno sada već podržavaju ovaj projekt i prepoznaju njegovu vrijednost, ponovo smo u gradu Osijeku, prekrasnom okruženju. Nažalost, ove godine, kako u Osijeku je događanja jako puno i Osječko-baranjskoj županiji događanja jako puno, pa smo morali malo se raspršiti po cijeloj županiji. Dovodimo ovdje sedmo izdanje Crow Race-a sa nikad jačom startnom listom i sa nikad jačim timovima na utrci. Izuzetno smo ponosni da možemo ovdje pozdraviti i imati dva pobjednika Tour de France-a koji će se boriti za naslov pobjednika na Crow Race-u 2022. godine, koji će u svojih 6 etapa i 1065 km utrke obići gotovo cijelu Lijepu našu. Startovi i ciljevi etapa, gradovi su i naselja diljem Hrvatske, te poznate lokacije poput nacionalnih parkova i parkova prirode, a prolazi kroz neke od najatraktivnijih destinacija pružaju nezaboravne doživljaje natjecateljima i publici. Osim tog sportskog segmenta gdje Geraint Thomas, Jonas Vingegaard, pobjednici Tour de France, pobjednik Milana Sanrema, Matej Mohorić iz 2022. godine, drugoplasirani Giro d'Italia 2021. godine, Damiano Caruso, boriti će se i sve to uz prekrasne kadrove Lijepe naše, znači u koje ćemo odašiljati više 130 država u live-u i ukupno 190 država u svim ostalim formatima, znači sažecima i news formatima. Značaj utrke za turizam, gospodarstvo i promociju Hrvatske i ove su godine prepoznali Ministarstvo turizma i sporta, Hrvatska turistička zajednica te dakako Osječko-baranjska županija i grad Osijek. Ova sedmo po redu Crow Race utrka, sedmi put za redom starta iz Osijeka, što nam je izuzetno drago.
iz najzelenijeg grada u Hrvatskoj, grada koji je poznat po biciklizmu, koji ima najviše biciklističkih staza i apsolutno nam puno znači, jer mislim da će prekrasna slika ići uz Osijeka praktički u cijeli svijet i to je ono što nam je važno, što nam je drago, jer Osijek je grad sporta i apsolutno podržavamo ovakve manifestacije i vjerujem da će evo i dugi niz narednih godina utrka startati upravo iz Osijeka. Hvala lijepo evo svima koji sudjeluju u organizaciji utrke Cro Race. Mislim da je izuzetno važno da se vidi potencijal turistički cijele Republike Hrvatske, naše ljepote, ali svakako mi smo ponosni na to što kreće upravo iz Osječko-baranjske županije, iz grada Osijeka, jer mislim da imamo puno toga za pokazati. Onima koji se natječu želimo uspješne rezultate, a svim organizatorima zahvaljujemo na dolasku u grad Osijek. Svjetsku razinu utrci daju nastupi aktualnog pobjednika Tour de France, Dansa Vingegaarda, te prijašnjeg pobjednika iste prestižne utrke, Britanac Thomas. U ovogodišnjoj utrci sudjeluje 6 hrvatskih biciklista u vrsnim internacionalnim timovima. Pa veseli nas da 6 hrvatskih predstavnika na ovoj utrci, raspoređenih u 3 ekipe. Ne? Znači, u Meridijan i Kamen Pazin imamo 3 predstavnika, Filipa Kvasinu, Antonija Barača i Lorenza Marencija. U slovenskom timu Ljubljana Gusto Santik imamo 2 predstavnika, aktualno državnog prvaka Karla Juriševića i Viktora Potočkog. I nakon 2017. po prvi puta imamo ponovo predstavnika u World Teamu, znači Fran Miholjević u redovima Bahrein Victoriusa. Veliko finale posljednje 6. etape ovogodišnjeg izdanja Cro Race-a bit će 2. listopada u Zagrebu. I u srijedu će prevladavati promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimice uz kišu te lokalne pljuskove. Na kopnu je početkom dana ponegdje moguća kratkotrajna magla. U kopnenim predjelima zapuhaće slab jugoistočni i južni, na istoku istočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kreteće se od 7 do 12 Celzijevih, a najviše dnevne od 15 do 19 stupnjeva. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u Dnevniku. Hvala vam lijepa na gledanju i ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.